Pro bono publico. Kurs. Dobro vam večer, poštovani gledalci televizije Visoko. Slijedi najnoviji kurs pro bono publiko. Za večera sam izabrao temu koja u ovom trenutku mora biti aktuelna. Iako svjesno ili ne, zanemarujemo mjesnu zajednicu kao osnovnu polugu društvenih odnosa u ljudskoj zajednici mislećeg stvorenja. Osnovu od koje zavisi toliko bitnih životnih odluka koje se preskakanjem stvari i redoslijeda ne može adekvatno sistemski nadoknaditi. U predvečerje najnovijih izbora za savjete mjesnih zajednica ugošćujem gospođu Edinu Ahmetović, predsjednicu Komisije za sprovođenje izbora za savjete mjesnih zajednica Opštine Visoko. Dobro vam večer, dobrodošlica i poziv da se ugodno osjećate u našem studiju. Hvala. Izbori se održavaju 21. aprila. U koliko mjesnih zajednica, na koliko biračkih mjesta i koliko traje mandat savjeta i predsjednika? Izbori se provode istovremeno na području svih 26 mjesnih zajednica, to znači održavat će se na 26 biračkih mjesta. To znači istovremeno se provode, a mandati članova savjeta mjesnih zajednica traju 4 godine. Biračka mjesta su već definisana za svaku mjesnu zajednicu i objavljena su na web stranice općine Visoko, oglasnoj ploči i pruženi su ovaj podaci svim medijima. Dakle, bit će nešto manji broj biračkih mjesta nego na opštim i lokalnim izborima. Jeste, broj je manji, to znači opredijelili smo se za biračko mjesto za svaku mjesnu zajednicu i to su otprilike ona biračka mjesta koja su bila i na općim izborima. Da. Iskoristit ću ovu priliku da napomenem naše gledaoce kako pitanja mojoj večerašnjoj gošći mogu postaviti na brojeve telefona 032-738-554 i 738-644. Samim izborima i tehnikama sprovođenja ćemo se vratiti nešto kasnije. Predlažem da sada objasnimo značaj mjesne zajednice. Šta su njene ingerencije, koje su uloge i kakve odluke mogu donositi u skladu sa statutom opštine Visoko? Na području općina se formiraju mjesne zajednice kao obavezni oblik mjesne samouprave. Građani mjesne zajednice preko organa mjesnih zajednica odlučuju o najvažnijim pitanjima vezana za svakodnevni život na području mjesne zajednice. Savjeti mjesnih zajednica odlučuju o pitanjima koja se finansiraju iz sredstava koje obezbijedi savjet mjesne zajednice, odnosno sredstava koji građani skupe za rješavanje određenih problema. Te odluke donose savjet mjesnih zajednica. Također odlučuju o sredstvima koje općina prebaci kao grant za rad savjeta mjesnih zajednice. Savjeti mjesnih zajednica daju inicijativu i prijedloge za pitanja koje su u nadležnosti općina, odnosno lokalne uprave. Znači, mjesna zajednica nije baš totalno bez ingerencije, ako se nekako u našem društvu to svodi na neku statističku zanemarivu stvar, pa kažu, mjesna zajednica ne interesuje nas. Kod nas naravno izgleda navikao samo na visoku politiku. Nije tako. To znači uloga i značaj mjesnih zajednica je jako bitan. Mjesne zajednice su tijela koje općinski organi konsultuju u mnogim važnim odlukama koje se donose, tako da se mjesne zajednice konsultuju o pitanjima gdje općinsko vijeće donosi odluke dvotrećinski, a to je vezano za donošenje statuta općine Visoko. Također, savjeti mjesnih zajednica se konsultuju kod donošenja budžeta općine Visokog, programa rada općinskog vijeća, prostornih planova i drugih pitanja koje su od interesa za općinu Visoko, odnosno gdje općinsko vijeće ili općinska načelnica nađu za potrebu da konsultuju savjete mjesnih zajednica. Sada ste mi upravo malo možda i odgovorili na sljedeće pitanje koje ću tek postaviti. Koliko se opština kao državni organ oslanja na mjesne zajednice prilikom donošenja nekih odluka? Kako stoji opštinska služba na čijem ste čelu i resor saradnje sa mjesnim zajednicama? Koliko ljudi ima i koje su im obaveze?
Tu znači, evo sad sam rekla u kojim slučajevima općina konsultuje savjete mjesnih zajednica, a reći ću da i mnoge programe i aktivnosti koje općina radi su vezane za konsultaciju, odnosno saradnju sa savjetima mjesnih zajednica. Pa evo imamo na zadnjem općinskom vijeću koje je donesena odluka o proširenju odvoza smeća, tu će biti uključeno i jako važna saradnja sa savjetima mjesnih zajednica. Odsjek pri službi za opću upravu i poslove mjesnih zajednica se nalazi odsjek za poslove s mjesnim zajednicama koji je imao 3 uposlena čovjeka. Evo u zadnje vrijeme odnosno šef odsjeka za poslove mjesnih zajednica je prešao na neko drugo radno mjesto. Trenutno imamo samo jednog uposlenog u odsjeku za poslove mjesnih zajednica. U prethodnom periodu smo imali više iskustvenih situacija u kojima su mjesne zajednice aplicirale prema višim institucijama i fondovima po nekim projektima. Općinska načelnica je najavila da će se te stvari mijenjati i to na način kanalisanja projekata prema opštini gdje bi se dodatno obradili ili filtrirali i onda sistemom lijevka trasirali prema tačno određenim ministarstvima, agencijama, fondovima. Je li zaživio taj način rada i imamo li paralelizama? To znači, mi smo kao odsjek za poslove mjesnih zajednica zajedno radili sa savjetima mjesnih zajednica, pa smo negdje zajedno i aplicirali na neke projekte koji su federalno ili kantonalno ministarstvo raspisivali. I tako da smo u 2010. godine imali značajna sredstva koja smo dobili u saradnji sa savjetima mjesnih zajednica. Ono što će novom sistematizacijom biti formiranje tog odjela za ekonomski lokalni razvoj, koji će zajedno sa savjetima mjesnih zajednica raditi na pitanjima vezanim za infrastrukturne objekte. Suština je da se sada želi da se sistemski rješavaju određena pitanja iz oblasti infrastrukture, da se ne rješava ono od pojedinog mjesta, područja ili mjesne zajednice, već da se sistemski sagleda za kompletan prostor općine Visoko i da se na osnovu toga i rade projekti. Do sada je bila praksa da u suštini najviše projekata su radili savjet mjesnih zajednica koji su i finansirali, pa smo dolazili u situaciju da pri realizaciji određenih projekata imamo problem da projekat treba preprojektovati, tako da će odsjek za ekonomski lokalni razvoj zajedno sa savjetima mjesnih zajednica precizirati te pitanja na koji način raditi te projekte i sistemski rješavati pitanja na području općine Visoko. I kako vi to gledate kao zabranu soliranja ili centralizaciju? Pa neće biti to zabranja soliranja, ja bih tu rekla da je to jedan zajednički timski rad prije svega. Možda će naredni izbori dodatno pomoći da se pravilno shvate mjesne zajednice, njene uloge, te pojedinačna i kolektivna realna moć predsjednika i savjeta mjesnih zajednica. Ima li promjena u organizaciji tog čina ove godine u odnosu na sve dosadašnje i ako ima zbog čega? To znači u dosadašnjim izborima koji su se odvijali na području općine Visoko, razlika u odnosu na sadašnje izbore koje će biti je formiranje liste kandidata. To znači lista kandidata u proteklim izborima koji su bili 2009. formirala se na način da su organizovani zborovi građana mjesnih zajednica gdje se formirala lista kandidata. Onda je dolazilo do situacije da se na zborove ne javlja veliki broj građana, pa je bilo upitno da li su takvi liste kandidata adekvatne zbog malog broja odziva građana na zborove. To znači, zbog toga je došlo do promjene statuta općine Visoko u tom dijelu koji se tiče mjesne samouprave, prvenstveno izbora u mjesnim zajednicama. Razlika je to znači što se sad lista kandidata radi na način da prijave kandidature mogu podnijeti svi.
E, vratit ćemo se nešto kasnije toj kandidaturi, ko se sve može prijaviti, na koji način. Na prošloj sjednici Opštinskog vijeća Visoko, ali i na posebnom sastanku prekjučer 9. aprila su dosadašnji predsjednici obavješteni o izborima, no jesu li i građani od kojih zavisi kompletan proces? Komisija za provođenje izbora odmah poslije imenovanja na sjednice Opštinskog vijeća preduzela je niz aktivnosti koje moramo uraditi da bi ovi izbori protekli onako kako treba. Prvenstveno je to i ovaj formiranje i informisanje kako savjeta kao nosilaca tih izbora, tako i građanstva o načinu kako mogu glasati i predlagati svoje kandidate. Napravljen je javni poziv koji je dostavljen svim medijima, dostupan je građanstvu na web stranci općine Visoko, organizovan je sastanak sa predsjednicima savjeta koji su nosioci izrade kandidacionih lista, a javni poziv upućen je i svim političkim strankama. Urađeni su i plakati koji smo dali predstavnicima savjeta mjesnih zajednica. Ja mislim da su on već izvršili plakatiranje na području svojih mjesnih zajednica. Evo i vi vašom emisijom i svakodnevnim objavljivanjem javnog poziva doprinosite da građanstvo bude što bolje informisano ovim prethodnim izborima. Drago nam je ako uspijevamo u tome. Kakav je do sada bio interes stanovništva za izbore na ovom nivou? Možete dati neke procentualne podatke i što po tom pitanju očekujete od ovogodišnjih izbora? Pa evo, mogu se osvrnuti na izbore koji su bili 2009. godine i tada sam bila član Komisije za provođenje izbora. Na izbore 2009. godine izašlo je negdje oko 5000 birača, što znači negdje procentualno oko 15% biračkog tijela općine Visoko. Odziv birača u pojedinim mjesnim zajednicama je bio različit, tako da smo imali da u gradskim mjesnim zajednicama taj procenat je bio puno niži nego u vangradskim mjesnim zajednicama. Za vašu informaciju mogu reći da u mjesnoj zajednici Centar odziv je bio negdje oko 4%, a na primjer u mjesnoj zajednici Bučić 68% odziva birača. Gospođo Metović, imate li tu podatke, te procentualne, pa da ovako vidimo malo koliko po gradskim mjesnim zajednicama, koliko po prigradskim mjesnim zajednicama je bila izlaznost na posljednjim održanim izborima za savjete mjesnih zajednica 2009. godine? Evo, imamo ovdje spisak odziva birača po mjesnim zajednicama. To znači ukupan broj birača koji je izašao na izbore 2009. godine je 5134, što procentualno iznosi 15,92%. Evo, ako hoćete po mjesnim zajednicama, gradske mjesne zajednice Centar 4,36%, Novo naselje 6,13%, Rosulje 7,47, Stari grad 7,69, Željeznička stanca 14,71%. Najveći procenat odziva imala je mjesna zajednica Bulčić 68%, Arnautović 36%, Kula Banje 35%, Liješeva 28, Tušnić 35, otprilike 100 procenta. Da, sada možemo stvoriti neku sliku što to interesuje građane na različitim dijelovima naše opštine. Idemo sada u dubinu tehnika izbora. Kako se i ko kandiduje, odnosno kako se i ko može kandidovati? Pa mislim da za ovu emisiju je upravo značajno da malo preciznije definišim te tehnička pitanja oko izbora, da našim građanima pokušamo što bliže dočarati tu tehniku provođenja. Evo, kao što ste rekli, prvo vaše pitanje, ko se može kandidovati. To znači statutom općine Visoko je definisano način kandidature. Prijedloge kandidata za članove savjeta mjesne zajednice, kao što sam rekla malo prije, mogu podnijeti građani. Kad kažem građani, to je pojedinačno ili grupa građana.
organi političkih stranaka, organizacije, udruženja. Ono kad sagledamo, to znači prijedlog mogu podnijeti svi. Prijedlozi se podnose savjetu mjesne zajednice. S tim da uz prijedlog obavezno mora ići pisana potvrda da taj kandidat koga neko predlaže je saglasan da uđe, odnosno da bude član savjeta mjesne zajednice. Ovo smo se morali opredijeliti iz razloga da ne bi imali na listi ljude koje je neko kandidovao, a da bi oni sutra odustali i rekli da ne prihvataju tu kandidaturu. Kada se podnošenje, to znači prijedloga kandidata za članove savjeta mjesnih zajednica, je do 18. aprila, kada će savjeti mjesnih zajednica, to znači sve pristigle kandidature, sortirati i napraviti kandidacionu listu koju će dostaviti komisiji za provođenje izbora. Na osnovu te kandidacione liste komisija će sačiniti glasačke listiće koji će, na osnovu koji će se vršiti glasanje u mjesnim zajednicama. Ja ovdje imam dva podpitanja. Prvo bi bilo to odobrenje ili potvrda kandidata, da li ona mora biti ovjerena ili je dovoljno da se potpiše čovjek, čak možda i u rukopisu da napiše potvrđujem da želim biti kandidat na izborima? Da bi uprostili sam postupak kandidature i provođenja izbora, komisija je donijela stav da je dovoljno da na tu potvrdu, to znači u formi koja može biti izjava, potvrda, da je dovoljno da čovjek koji je kandidovan da izjavu da on prihvata kandidaturu sa potpisom, eventualno sa brojem lične karte koju ima. Možete li objasniti za naše gledaoce i kakav je sam način glasanja? Način glasanja je taj da ćemo mi, to znači kad nam dostave predsjednici savjeta liste kandidata, sačiniti glasačke listiće. Glasački listići će biti distribuirani biračkim odborima. Ti listići će se formirati 19. aprila i onda ćemo ih dostaviti biračkim odborima. Uprostili smo način glasanja i pretpostavljam da sam glasački listić će biti jasan za glasače koji izađu. Naime, statutom općine Visoko i mjesnih zajednica je definisano koliko koja mjesna zajednica broji članova savjeta. A to je određeno na osnovu broja stanovništva koliko ima pojedina mjesna zajednica. Broj članova savjeta mjesnih zajednica može biti 5, 7 ili 9. Znači neparan broj. Jeste, neparan broj prema broju stanovnika. U statutu općine se kaže da moraju biti zastupljena naseljena mjesta te mjesne zajednice, da se ne bi dešavalo da iz jednog naseljenog mjesta, na primjer, budu svih 5 članova savjeta mjesne zajednice. Tako da je u ranijim izborima za savjete mjesnih zajednica donešena odluka o broju članova savjeta mjesnih zajednica koje se biraju iz pojedinih naseljenih mjesta mjesne zajednice. Tako da na glasačkom listiću za jednu mjesnu zajednicu imamo koliko se bira ukupan broj članova za savjet, a onda dole imamo po naseljenim mjestima ćemo imati listu kandidata. Ispod svake liste će biti koliko se članova bira iz tog naseljenog mjesta. Možete li nam jedan od primjera pokazati da vide naši gledalci? Ja mislim da od prošlih izbora, naravno, riječ je. Evo, radi se o glasačkom listiću, to znači za mjesnu zajednicu Arnautoviće. Evo vidimo da je gore da se bira ukupno 5 članova savjeta mjesne zajednice, a onda imamo naseljeno mjesto Arnautovići. Ispod kandidata stoji, bira se jedan kandidat. A njih može biti?
5. Može biti 5, 10, 15, odnosno koliko budemo imali imena kandidata. To znači ovo nije fiksirano, to će zavisti koliko je došlo prijedloga za kandidate članova savjeta mjesne zajednice. Zatim imamo naseljeno mjesto Mulići, gdje se biraju dva člana za savjeta mjesne zajednice. Zatim naseljeno mjesto Vilajtovići Tuk, tu se bira jedan kandidat, naseljeno mjesto Bosnići jedan kandidat. Kad saberem ovo, to znači po naseljenim mjestima, to je ukupno 5 kandidata i u napomeni je napisano da je to se bira 5 kandidata, s tim da ispod ove kandidacione liste za svako naseljeno mjesto treba se zaokružiti onoliko kandidata koliko piše na listiću. Da. I sada je meni praktično nameće se kao logično pitanje kolika izlaznost birača je potrebna da bi se izbori proglasili važećima. Ima li nekog cenzusa ili je dovoljno samo da se izađe pa koliko god? Nema cenzusa. To znači odlukom općinskog vijeća, statutom općine Visoko nije definisano taj cenzus minimum, pa tako predlažem građanima da u što većem broju izađu da bi mogli imati upravo što kvalitetnije predstavnike, odnosno članove savjeta mjesnih zajednica. Evo, prema ovom procentima što smo malo prije razgovarali iz prethodnih izbora, vidimo da taj procenat može biti 4, 3, 2% od ukupnog broja birača pojedine mjesne zajednice. Da banalizujem, može izaći 5 ljudi i izabrati predsjednika mjesne zajednice. Pa nadam se da neće, jer nije bilo ni u prethodnim izborima. Kako se formiraju izborne komisije ili birački odbori i koliko članova broje? To znači birački odbori imaju predsjednika biračkog odbora i dva člana biračkog odbora. Komisija za provođenje izbora svojim provedbenim aktom je definisala način izbora biračkih odbora. Biračke odbore, to znači, biraju savjeti mjesnih zajednica i mi smo već u dogovoru sa savjetima mjesnih zajednica. Oni će u ovaj dan, dva, organizovati svoje sastanke savjeta mjesnih zajednica i tu će predložiti, to znači, kandidate za biračke odbore koje će dostaviti komisiji za provođenje izbora, a mi ćemo onda izvršiti imenovanje tih biračkih odbora. Znači, aktuelni savjeti će izabrati biračke odbore. Imate li nekih, možda, hajde tako da kažem, bojazni da bi se tu nešto moglo eventualno štimati, jer aktuelni su savjeti mjesnih zajednica, predsjednici mogu neke pogodnosti sebi stvoriti? Pošto smo konstatovali da savjet mjesne zajednice ima od 5, 7 ili 9 članova, koji su otprilike iz različitih naseljenih mjesta, mjesne zajednice, tako da će oni vrlo teško imaju zajednički interes da to namjeste. Ali ono što smo mi kao komisija za provođenje izbora tražili, da ne bi došli u situaciju da predsjednik ili neko od članova savjeta mjesne zajednice sjede pa sam napravi birački odbor, tražili smo da nam tačno kažu termine održavanja sastanka savjeta mjesnih zajednica, tako da će na pojedine sastanke savjeta mjesnih zajednica ići članovi komisije i prisustvovati istom. U svakom slučaju, predsjednici savjeta, odnosno savjeti, su dužni sačiniti zapisnik sa tog sastanka gdje će se potpisati svi članovi savjeta da su prisustvovali i da su na način kako je to i dogovoreno i utvrđeno statutom većinom glasova donijeli prijedlog za birački odbor. Koji su planirani troškovi za realizaciju kompletnog izbornog procesa i kako će se i na šta potrošiti novci? Pa mi ćemo u svakom slučaju gledati da ti troškovi budu što manji. Ono prvenstveno zašto su planirani troškovi u provođenju ovih izbora za članove savjeta u mjesnim zajednicama se odnose na troškove koje ćemo imati vezano za biračke odbore.
za predsjednika i članove savjeta i članove biračkih odbora. Drugi trošak koji ćemo imati je vezano za zakupe, odnosno plaćanje zakupa prostora. Iako smo kod biračkih mjesta prvenstveno koristili prostore mjesnih zajednica, tamo gdje nemamo prostore mjesnih zajednica, opredjeljenje je bilo da to budu škole, a u par mjesnih zajednica to znači da biračko mjesto će biti u privatnim prostorima, tako da ćemo imati troškove vezane i za ovaj zakup tih prostora. Ostali troškovi su vezani za izradu plakata, glasački listića, ali to će se sve raditi u okviru općine, tako da ćemo te troškove biti smanjiti i svesti ono što kaže na minimum. Baš sam vas to sada htio pitati, štampaju li se glasački listići, materijali, plakate za obavještavanje građana? I ako je odgovor potvrdan, je li to već odrađeno? I inače, imate li okvirnu cifru, mada bi se već sada trebalo pričati o konačnoj cifri, s obzirom da je troškova. Troškova jeste, s obzirom da je ostalo još svega 10 dana do izbora. To znači plakati, javni pozivi, mi smo to radili u općini Visoko, štampali ih i oni su već urađeni, proslijeđeni savjetima mjesnih zajednica. Glasačke listiće, kao što sam malo prije rekla, ne možemo još štampati dok ne istekne ovaj rok za podnošenje kandidature. To znači on se završava 18. 19. ćemo raditi te glasačke listiće, također u općini Visoko. Pretpostavljam da će troškovi ovih izbora da neće preći više od 4.500, eventualno 5. Da. Kada se već sprovedu izbori i eventualno bude primjedbi, kako se i kome mogu obratiti ti eventualni nezadovoljnici? Kome se mogu oni žaliti? Kako su zakoni i podzakonski akti regulisali to pitanje? To znači, odlukom općinskog vijeća formirana je komisija za provođenje izbora. Komisija je ta koja provodi izbore u skladu sa statutom općine Visoko, odnosno odlukom općinskog vijeća. Normalno da je komisija morala donijeti neke svoje provedbene akte, ono što nije definisano statutom, odnosno odlukom općinskog vijeća. Ljudi koji budu nezadovoljni, odnosno imali, nadam se, opravdane neke žalbe, mogu podnijeti općinskoj komisiji. To znači u roku od 24 sata od onog momenta kada je po njima nastao taj nekakav neregularnost. Da. Komisija će odmah po prijemu te žalbe rješavati isto. Evo, uzmimo sada, imamo predsjednike, imamo savjete mjesnih zajednica imenovane i izabrane. Naravno, dobili su novi mandat. Postoje li metode provjere njihovog rada? Naravno, tokom mandata. Ko može donijeti njihov opoziv? Opština ili sami građani? Nadam se da novo izabrani predsjednici savjeta i članovi savjeta nećemo ih morati opozvati, ali statutom općine Visoko je definisano kad prestaje mandat članovima savjeta mjesnih zajednica. Pa se između ostalo kaže prestankom njihovog mandata, smrću člana savjeta. Zatim, ako neko od članova savjeta pređe da živi na drugu mjesnu zajednicu, može podnijeti zahtjev za prestanak članstva u savjetu mjesne zajednice i opoziv. To znači, po primjedbama građana ili neke od nadležne službe, ako smatra da član savjeta mjesne zajednice ili kompletan savjet mjesne zajednice ne radi zakonito ili ne radi uopšte, općinska načelnica može općinskom vijeću podnijeti prijedlog za smjenu, odnosno razrješenje člana ili cjelokupnog savjeta mjesne zajednice. Općinsko vijeće je to koje potvrđuje
članove savjeta mjesnih zajednica, jer kad se prođu izbori, to znači potvrđivanje članova, odnosno predsjednika savjeta mjesnih zajednica vrši općinsko vijeće, tako da i njihovo razrješenje na prijedlog općinske načelnice vrši vijeće. Da. Znam da su to samo tehničke stvari, ali imate li konkretnih prijedloga u pogledu starosne, obrazovne, polne strukture? Evo recimo, nema žena predsjednica mjesnih zajednica ili možda informatički osposobljenih osoba s obzirom da insistirate na dostavi materijala u elektronskoj formi. Mi bi bili sretni da u savjetima mjesnih zajednica imamo i žena. U ovom sazivu sadašnjem, to znači nemamo žena u savjetima mjesnih zajednica. Na prošlim izborima imali smo jednu predsjednicu savjeta mjesne zajednice u Čekrekćama, tako da bi naša želja uistinu bila da na ovim izborima u članstvo savjeta mjesnih zajednica uđe veći broj žena, veći broj omladine, odnosno onih ljudi koji žele da doprinosu što kaže, podmladi se taj savjet u mjesnim zajednicama. Zainteresovanost mladih ljudi da uđu u članstvo savjeta mjesnih zajednica je relativno mal, a također i žena. Da. Sredstva za 2013. godinu su planirana kroz budžet i tu sada nema promjena. Ipak, smatrate li da bi se moglo razmišljati o financijskom izdvajanju za viši stepen profesionalizacije obaveza u mjesnim zajednicama, na osnovu čega bi se povećao interes i tih mladih ljudi koje ste malo prije spomenuli? A ti mladi ljudi su zaista i sa idejama i u trendu sa vremenom, a koji su kao nezaposleni spremni se nekako i doobučiti po raznim pitanjima. Pa dobro, budžetom općine Visoko predviđen je grant za rad savjeta mjesnih zajednica, a mi se svakako nadamo da će u narednom periodu, u narednim budžetima, ta sredstva koja će se moći izdvojiti za rad savjeta mjesnih zajednica biti i veća. Potrebno je tu rješavati neka druga pitanja. Mi znamo da svi savjeti mjesnih zajednica nemaju prostora, nemaju određene opreme za rad, ali oni se snalaze i ja se nadam uistinu da će u nekom narednom periodu i sredstva kroz budžet biti veća kako bi mogli upravo ovo što ste rekli malo i tehnički osposobiti i profesionalno osposobiti članove savjeta mjesnih zajednica da mogu raditi. Ali u svakom slučaju savjetima mjesnih zajednica na raspolaganju stoje općinske službe koje im pomažu kako u tehničkim, tako i drugim stvarima koje su im potrebne. Evo sada prilike i za gledaoce da čujemo šta su to oni pitali. Koliko budući savjet mjesnih zajednica može generalno primijeniti sliku o stanju Visočke općine, jer ne postoji, čini se, kvalitetno sporazumijevanje niti unutar mjesnih odbora u gradu, niti u vangradskim područjima problema ima? Pa znate šta, ovi budući izbori mogu donijeti kvalitetne savjete mjesnih zajednica. Ja moram reći da pojedini savjeti mjesnih zajednica i u ovom mandatu koji su bili su uistinu radili dobro. Od članova savjeta mjesnih zajednica zavisi kakav će biti njihov rad. Zato mi apelujemo na građanstvo da biraju, izađu na izbore, da predlažu one kandidate, ljude koji uistinu hoće raditi. Kroz izvještaje koje smo imali na općinskom vijeću, jer savjet mjesnih zajednica su obavezni da podnose izvještaj o svom radu općinskom vijeću, mi smo vidjeli kako pojedine mjesne zajednice vlastitim sredstvima, vlastitim angažmanom, onda kroz one grantove koje im se daju su uradili doista velike i krupne projekte. Koliko mandata predsjednik savjeta mjesne zajednice može da ima? Pa, ima li ograničenja tu? Ima predsjednik savjeta mjesnih zajednica, ima dva mandata, ali mislim da
da nema ograničenja. Da. Kolika je mjesečna naknada za predsjednike mjesnih zajednica i sekretara i zašto je mala u toj mjeri kao što se priča? Ovako, to znači budžetom općine Visoko su utvrđeni grantovi koji se daju savjetu mjesne zajednice za njihov rad. Taj grant se dostavlja savjetu mjesne zajednice i dozvoljeno je savjetu mjesne zajednice da svojom odlukom definiše kako će se taj grant trošiti. Tako da pojedini članovi, odnosno predsjednici savjeta i ne uzmaju naknadu za svoj rad, već je troše u neke stvari na popravljanju infrastrukture ili nešto. To znači odluka o visini koju će imati donose savjeti mjesnih zajednica. Koliko će novi izbor predsjednika mjesnih zajednica značiti transparentnost u njihovom radu i kako će općina nadgledati problematiku istih, da li po prioritetu ili po težini problematike? Pa malo prije smo spominjali, to znači za svaku mjesnu zajednicu njihov problem je njima najteži. Odjel za ekonomski razvoj će sagledavati, kao što smo i do sada radili, sve problematike mjesnih zajednica. Otprilike mi već u ocijeku za poslove mjesnih zajednica imamo otprilike pregled neki za svaku mjesnu zajednicu, šta je to problematika svake mjesne zajednice. Rješavanje, globalno rješavanje pitanja i rješavanje onih najtežih pitanja bit će zadatak odjela za ekonomski razvoj, a kroz sagledavanje te situacije po svim mjesnim zajednicama vi znate da se i rade programi kapitalnih ulaganja svake godine. Ja sam u dosadašnjem toku emisije postavljao uglavnom ona uopštena pitanja, ali evo gledaoci koji prate ovu emisiju konkretizuju stvari. Tako jedan gledalac iz mjesne zajednice Podvinci pita zašto je jedno biračko mjesto u mjesnoj zajednici Podvinci. Do sada je bilo jedno biračko mjesto u Šošnjama i kod Dolova, 7 do 10 km udaljeno zbog razlike u kilometraži i udaljenosti. Sumnjam da će ova mjesna zajednica imati zbog toga veći broj glasova na izborima. To pitanje je predsjednik savjeta mjesne zajednice uputio i na sastanku koji smo imali sa predsjednicima savjeta mjesne zajednice. Jednostavno donešena je odluka da imamo po jedno biračko mjesto za svaku mjesnu zajednicu. Proširenjem zahtjeva mjesnih zajednica za otvaranje više biračkih mjesta za naseljena mjesta stvorilo bi veliki broj biračkih mjesta, što bi normalno zahtijevalo i veća financijska sredstva. Mislim, ako je neko zainteresovan i hoće da izađe, da njemu neće predstavljati problem izlaska na ono biračko mjesto koje je definisano. Postoji li rješenje za područje mjesne zajednice Buci gdje je na putu prema Vidovićima krajem prošle godine aktualiziran problem neasfaltirane ceste koja smeta javnom prevozu učenika, posebno jer je bilo riječi o predizbornom obećanju da će se ta količina blata adekvatno pokriti betonom? Sad prelazimo na teme koje možda koje nisu i nisu u vašim ingerencijama. Jeste i koje nisu tema večerašnje emisije, tako da možda ta dobro. Pitanja... Koliko su gradske mjesne zajednice zapostavljene u ovom trenutku i kako riješiti probleme u saobraćaju na pojedinim lokacijama u samoj jezgri opštine, pošto postoje rupe na cestama, pa ne govorimo o neplanskom radu i nečistoći tamo gdje ima smeća? Ovo pitanje također ulazi u ovaj domen koji smo malo prije odgovorili. Da, i pogotovo ulazi u nadležnosti službe za urbanizam. Ja koliko imam informacija da su završene tenderske procedure vezano za izbor izvođača radova za ove probleme vezano udarnih rupa. I još jedno pitanje mi je ostalo. Koliko su savjeti mjesnih zajednica do sada dobivali novčanih iznosa od strane općine i koliko će to biti uslovljeno novim usvojenim budžetom u odnosu na staru vlast? Budžetom smo definisali koliko će definisali budžetske stavke koje se izdvajaju za mjesne zajednice, a to su grantovi mjesnim zajednicama koji se dobivaju u jednakom iznosu za sve mjesne zajednice i koriste se za rad savjeta mjesnih zajednica.
Ono dalje što imamo budžetsku stavku, to je za javnu rasvjetu van gradskim mjesnim zajednicama. U okviru kretanja budžeta i kakav će biti u narednim godinama i te stavke će biti možda drugačije i eventualno možda ćemo imati neke druge budžetske stavke. Dobro, to su bila pitanja naših gledalaca koji prate ovu emisiju. Ja im se zahvaljujem što su bili sa nama zaista. Evo mi već ulazimo u samu završnicu ove večerašnje emisije. Gospođo Ahmetović, Televizija Visoko vam daje priliku da još jednom uputite stanovništvu naše opštine poziv, apel ili poruku u vezi izbora. Možda su se neki tek uključili u emisiju i ne shvataju značaj odluke koja se donosi da 21. aprila. U pitanju je nedjelja. Hvala vam na ovoj prilici, ali mogu li iskoristiti ovu priliku da se prvo zahvalim savjetima mjesnih zajednica, ovi koji su trenutno na njihovom četverogodišnjem radu. Uistinu su radili puno i nastojali da neke pitanja riješe i u većini slučajeva su uspijevali i samim angažmanom i uz pomoć općine Visoko. A sad bih iskoristila ovu priliku koju ste mi dali da pozovem sve građane općine Visoko. Prvenstveno da uzmu učešće u kandidovanju predstavnika za članove savjeta mjesnih zajednica. To mogu uraditi do 18. aprila. Nek kandiduju ljude za koje smatraju da mogu doprinijeti razvoju njihove mjesne zajednice, da će adekvatno zastupati interese građana te mjesne zajednice. A onda svakako da izađu 21. aprila u nedjelju i da glasaju i izaberu kandidata kojeg smatraju da je najbolji. Vrijeme održavanja ovih izbora je u periodu od 8 do 16. To znači iskoristite priliku, izaberite ljude za koje smatrate da će vas adekvatno predstavljati i zastupati vaše interese. Grade li se sistemi i države odozgo ili odozdo, jasno je da će naseljena mjesta kao takva ostajati i opstajati bez obzira na sve. Historija je potvrdila da je Mooštre bilo Mooštre i u Kraljevini Bosni, Osmanskoj carevini, Austro-Ugarskoj, Jugoslaviji i Bosni i Hercegovini. Sistemi vladavine, kraljevina, carevina, socijalizam, kapitalizam su prolazni, a gradovi i sela su jedina konstanta. Ta mjesta čine ljudi i oni su zaista najbitniji. Zbog njih i na račun njih se stvaraju i nestaju države i sistemi. Hvala vam, gospođo Ahmetović, na učešću u emisiji Kurs Televizije Visoko. Hvala za objašnjenja i nadam se da su pravilno participirana od strane naših gledalaca. Želim vam svako dobro. Hvala i vama na pozive. I vama se, cijenjeni gledalci Televizije Visoko, zahvaljujem za praćenje našeg najnovijeg izdanja emisije Kurs, naše dijaloške emisije. Naredno druženje zakazujemo za sljedeći četvrtak. Do gledanja i laku noć. Jeste li spremni za proljetne radove? Još nije kasno. Dođite u IGM prodajni centar Mooštre i kupite sve što vam treba za proljetne radove. Ručni alat i pribor, motorne pile, kosilice, mašine, ograde i rešetke, zaštitna oprema, materijali i oprema za krečenje, pumpe, gnojiva i zemlja za cvijeće, roštilji i još mnogo toga. Najveća ponuda na jednom mjestu. Industrija građevinskog materijala IGM Visoko.